Duše sveti, mekšaj nas, mijesi nas, puni nas, uzmi nas u svoje svete ruke. Otjeraj od nas sve zle sile, skrši svako zlo koje nas zarobljava, iskorijeni opačinu, ukloni zabludu. Daj nam milost praštanja, izmirenja, izlij rosu svoje milosti i blagoslova na svakoga od nas. Dođi, Duše sveti, sa vatrom, sa preobražavajućim dahom. Ukloni tjeskobu, strah, nemir, crnilo, očaj, nesigurnost, malodušnost, malovjerje, nevjeru, krivovjerje. Ukloni, Gospodine, svako nepovjerenje. Ukloni podjele, razdore, svađe, neposlušnosti. Ukloni, Gospodine, djela tame, sve što stoji na putu Tvoje milosti. Duše sveti, ukloni sve zapreke koje nas priječe da upoznamo volju Božju. Neka nas Tvoja milost pročisti. Ti si, Gospodini, životvorac, duh istine, duh branitelj, duh života. Ti nas uvedi u svu istinu, da upoznamo volju Božju. Obrani nas od sila paklenih i od svake đavolske i ljudske mržnje. Neka se na ime Isusovo, dvosjekli mačem Duha Svetoga, prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati Isus Krist jest Gospodin na slavu Boga Oca. Duše sveti, sada te molim, izlij svoju milost, svoju vatru pročišćenja, napuni svojim mirom svaku dušu koja ovoga trenutka trpi tjeskobu, očaj, nesigurnost, malodušnost, koju pritišću sumnje. Ti, Gospodine, pohodi, ukloni svaki strah, uznemiravanje zlih duhova, ukloni svaku mržnju, učini svoje sluge nevidljivima i neozljedivima pred svim vidljivim i nevidljivim neprijateljima. O Duše sveti, učini snagu djelotvornosti Isusove krvi u svakom od ovih slugu, u našim obiteljima. Neka snaga krvi Isusove bude za nas spasonosno pročišćujuća. Neka snaga krvi Isusove u sili Duha Svetoga opečati sada nadvratnike i dovratnike naših kuća, članova naših obitelji, svakoga od nas. Neka opečati snaga krvi Jagančeve, nadvratnike i dovratnike našeg života, da duh bezakonja, smrti, nesreće, bolesti, jada, očaja, krivnje, optužbe